Budući da je međunarodna zajednica stala na stanovište da nema promjene granica silom, to smo mi, razumijete se, prihvatili tu politiku i ja sam osobno odbio zahtjeve hrvatskog pučanstva iz Bosne i Hercegovine koje se osjećalo ugroženo od srpske agresivne politike, ali isto tako i bilo u neizvjesnosti zbog muslimanske politike koja se nije spremala na otpor, a s koje s druge strane imala neke tendence unitarističke muslimanske države u Bosni. Pa su predlagali da bi u tom smislu trebalo ići na ili priključenje Hrvatskoj ili i formalno povezivanje. Mi smo nasuprot tome preporučili i pristali da hrvatski narod sudjeluje na referendumu. Među prvima smo priznali Bosnu i Hercegovinu, ali smo smatrali da treba osigurati da Bosna i Hercegovina bude kao suverena država ustrojena na osnovama triju konstitutivnih naroda, triju konstitutivnih jedinica. I ujedno smo dali prijedlog, što je također prihvaćeno, dvojnog državljanstva. Na taj način smo osigurali povezanost i hrvatskih područja i čitavog hrvatstva u Bosni i Hercegovini sa Hrvatskom. Kažite, nazvali ste taj sporazum sa Izetbegovićem povijesnim. U kojoj mjeri on povijesan i koje perspektive pruža takav jedan sporazum? Da li vi očekujete da se on može u ovom trenutku konjunkturno razviti jedan vojni savez ili će on ostati ovakav državni savez? Da li se to postavlja temelji moguće konfederacije? O čemu je zapravo riječ? Značenje tog sporazuma bilo je u tome što je, znači, muslimansko vodstvo BiH napokon bilo spremno da na takav jedan sporazum sa hrvatskim vodstvom ide, što je značilo ujedno sporazum sa hrvatskim dijelom Bosne i Hercegovine, jer je to muslimansko vodstvo izgubilo svaki kontakt sa... Mislite da je sporazum Bosne i Hercegovine sa Herceg Bosnom? Sa Herceg Bosnom, da. Razumijete. Jer su... treba se podsjetiti da su iz Sarajeva pred nekoliko mjeseci dolazile ocjene da rat koji vodi Hrvatska nije njihov rat. Da su, meni su govorili veoma odgovorni ljudi iz međunarodnog i diplomatskog državničkog života da su čuli u Sarajevu da oni neće voditi rat sa jugoslavenskom vojskom još početkom ove godine. Prema tome, u prvo vrijeme jedino su se hrvatska područja u Herceg Bosni i Bosanskoj Posavini suprotstavile srpskoj agresiji, na taj način sačuvala ta hrvatska područja i omogućila da se to muslimanstvo koje je bivalo onda ugroženo, da se također postupno opredijeli za otpor, da nije bilo, drugim riječima, hrvatskog otpora, Bosna bi šaptom pala i mi bismo vjerojatno doživjeli eksodus čitavog hrvatskog stanovništva iz Bosne i Hercegovine.